gledatelji, drage gledateljice, dobrodošli u novu epizodu Libertas Talks podcasta. Naša današnja gošća je Sanja Radolović, saborska zastupnica, doktorica ekonomskih znanosti i predsjednica Saborskog odbora za turizam. Svoj profesionalni put gradila je kroz akademsku zajednicu i rad na projektima vezanima uz investicije i fondove Europske unije, a danas aktivno sudjeluje u oblikovanju javnih politika s posebnim naglaskom na gospodarstvo, turizam i regionalni razvoj. U ovoj epizodi razgovarat ćemo o njezinom putu od ekonomije do politike, o stanju hrvatskog gospodarstva i turizma, ali i o širim društvenim pitanjima poput regionalne nejednakosti, političke odgovornosti i uloge mladih u politici. Zastupnica Radolović, dobrodošla i hvala vam što ste pristali gostovati u ovoj epizodi. Hvala na pozivu tebi. Kako se ne odazvati ovoga? Pogledala sam stvarno respekt sve prijašnje epizode, stvarno respektabilni gosti, a i moram priznati ovoga kao da si godinama već u tom voditeljskom svijetu. Hvala puno na komplimentima. Pa evo, za početak bih vas upitao ako možete ukratko ipak opisati svoj obrazovni profesionalni put i kako je to sve dovelo vas do politike, čime se i danas bavite. Puno je toga. Ljudi misle, ona je sad u politici, malo gledamo na televiziju, Saboru, ali moj put u politici traje već sada 15 godina. Pa moram reći čak onako da prvi put kad sam došla u Hrvatski sabor, ljudi obično imaju tremu i treba im nešto da se jave. Ja sam jedva čekala. Zašto? Zato što sam već bila i u savjetu mladih, i u gradskom vijeću, i u županijskoj skupštini. Dakle, prošla sam sve te nekakve stepenice, uopće nisam imala tremu. Iako kažu da je dobro da imaš tremu, nemam je niti dan danas. Zapravo baš guštam u sabornici i to mi je najdraži dio posla kao zastupnice. Naravno ima brdo još popratnih aktivnosti, ali volim taj nekakav politički fajt, volim konstruktivnu raspravu. Tako da rekla bih u početku moj politički put stvarno je bio onako entuzijastični kao mlada, kroz forum mladih SDP-a idemo nešto promijeniti, onako imaš nekakve svoje, možemo reći, političke stavove, blago svjetonazorske stavove, a kako idem sve starija i starija, nažalost, sad već onako imam svoje vrlo izražene političke stavove, moram reći da teško od njih odustajem. Teško mijenjam mišljenja, poslušat ću svakoga, ali kad zauzem nekakav stav, teško ću ga promijeniti, baš teško. Moj profesionalni put se razvio paralelno s time, pa reći ti iskreno zašto. Nekako uvijek sam si govorila da ne želim biti ovisna o politici. Dakle, kako god da se nešto dogodi u mom životu, da, ne znam, ideš na izbore, ne osvojiš mandat, razočaraš se u ljude, razočaraš se u politiku, što se meni još nije dogodilo. Ne želim, ne imat nekakvu izlaznu kartu. I to me vuklo, a paralelno s time obožavam raditi na EU projektima, na EU fondovima i to mi je nekako dvije velike ljubavi su mi, EU fondovi i politika. Tako da sam se tu razvijala već 15 godina, dakle na području vođenja EU projekata i u politici, a paralelno s time kako sam na sveučilištu razvijala sam i tu nekako, možemo reći, svoju znanstveno-nastavnu putanju. Sad sam već bit će još malo 5 godina u docenturi, od doktorata je prošlo punih 10. Tako da sam se dodatno i stvarno educirala iz radnih područja, iz project managementa, iz javne nabave. Dakle, mislim da čovjek stalno treba raditi na sebi, educirati se, posebice s vama sad mlađim generacijama koji ste u tome hiperproduktivni. Što se tiče samog studentskog života možda u Istri iz koje dolazite, kako biste ocijenili? Koje su opće prilike možda za mlade i za studente da ostanu na sveučilištu Juraj Dobre u Puli ili na nekom od veleučilišta koje su tamo? Pa ja moram reći da danas studenti u Puli kad pogledam sebe i danas njih, mi smo u Puli, projekt koji sam isto ja vodila, izgradili smo sve skupa 3 paviljona studentskog doma, jedan dakle iz državnog proračuna, a 2 u potpunosti iz EU fondova. I treba reći ne sa lažnom skromnošću, ali da su to praktički objekti na razini hotela sa 4 zvjezdica. Preuredili smo cijeli kompleks ex-bolnice Mornaričke u novi kampus gdje su nam danas 4 sastavnice. Dakle, tu nekako možemo reći preduvjete infrastrukture koje mi tada nismo imali. Nama je studentski dom i smještaj u studentskom domu bio nedosanjani san. To danas imaju. Naravno, studenti danas traže nešto više. Ne muči ih samo to smještaj u studentskom domu, iako moram reći primjerice u odnosu na Zagreb, mi nemamo problema sa time da nemamo dovoljno kapaciteta.
Dakle, to je ljudima veliki problem, na studentsku sobu, kod nas to nije problem. Ono što studenti naravno traže je i život izvan studija. I to je potpuno legitimno i normalno da se kao mlad čovjek želiš malo zabaviti nakon učenja i nakon svega, da trebaš imati nekakav društveni život. To nije nešto što visi samo o sveučilištu, niti o studentskom zboru. To je, dakle, možemo reći segment niza aktivnosti i na tome treba aktivno raditi svaka lokalna zajednica. I što vas je onda osobno motiviralo da se uključite u samu politiku i zašto ste baš odabrali SDP, Socijaldemokratsku partiju? Pa ono što sam ja prvo ušla, prvo je bio Savjet mladih grada Pule, tu sam se primarno angažirala i to mi je baš bilo onako fora, radili smo i nekakvu strategiju za mlade, kao mlad čovjek misliš ti možeš nešto i promijeniti malo i stvarno mi je to onako bilo i fora na neki način, a opet vidiš ali neko uvažava tvoje mišljenje. Danas kad se vratim gledajući to nije možda baš bilo tako, ali tada mi je to stvarno tako i djelovalo. Naravno imaš i nekakav svjetonazor. Mislim, možemo mi pričati šta god hoćemo, ali bez svjetonazora ne možeš ti odlučiti sad za nekakvu političku opciju. Možeš, ako ti je to samo isključivo karijerni put. Meni je onako, kad me ljudi pitaju pa dobro, koji je tad bio tvoj svjetonazor, danas mi je pitanje svjetonazora puno više istančano nego tada, ali evo, vrlo otvoreno ću reći. Ja sam možda nespecifična ljevičarka, primjerice vjernica sam, vjerujem u Boga, ali s druge strane, apsolutno me nitko nikada neće moći uvjeriti da žena nema pravo na izbor. Evo, danas smo baš ujutro to slušali u slobodnim govorima, u Saboru, zgražavala sam se, moram reći, tako da to me niko ne može uvjeriti. I naravno, onako mic po mic, bio je tu, priznajem, IDS kao vrlo jaka regionalna opcija, ali nekako promatrajući i politike i program SDP-a, meni je to bilo to. I evo, sad mogu reći u kameru, poznajem jako puno ljudi koji mijenjaju stranačke dresove, ali ja stvarno, evo, moram reći pod punom odgovornošću da nikad, ali nikad neću promijeniti stranački dres. Kad se više ne budem odlučila baviti politikom, decid, to će biti to, ali mijenjanje stranačkog dresa, ne. Evo, poštujem, osobno sam i ja takvog mentaliteta, ako ću se ikad uključiti u neku političku stranku, ne bi sigurno mijenjao. Što se tiče samog turizma u Hrvatskoj, mi ipak imamo zemlja koja je skoro praktički trećina BDP-a čini turizam. Kako biste vi danas ocijenili, znači, stanje hrvatskog turizma, evo, baš sad u ovo predsezonskog doba? Pa baš sam danas davala izjavu u Saboru na tu temu. Ministar turizma je doživio prosvjetljenje po pitanju cijena i sad poziva cijeli turistički sektor da snizi cijene. Ali nije to problematika od jučer. Dakle, i sami znamo još u doba korone kad je udarila na gospodarstvo, vidjeli smo kad turizam kihne, da nam kihne cijelo gospodarstvo, naprosto struktura našeg gospodarstva je takva. I treba odati počast svim tim pojedincima i entuzijastima na kojima naš turistički sektor počiva. To je činjenica. Da, također od 2022. godine u Hrvatskoj imamo na dijelu inflaciju pohlepe, velike marže. To je također činjenica i na to upozorava i Hrvatska narodna banka, međutim nije se napravilo puno toga po tom pitanju. Turizam kao takav, pa kad pogledate nekakvu danas smještenu strukturu, dobar dio od našeg turizma, za razliku od drugih zemalja na Mediteranu, počiva na privatnom smještaju, dakle na malim obiteljskim iznajmljivačima. Ministar se to isto čudi što su oni sad digli cijene, ali kako neko neće dignuti cijene ako si im za 300% povećao, dakle, porezno opterećenje, pristojbu, poreze i sva ostala davanja, bilo je logično. Ja ne kažem, niti smatram opravdanim da netko tko nije uložio 1 eura u podizanje kvalitete svog smještajnog kapaciteta, može opravdano dizati cijene. Oni koji su to uložili, da, mislim, u tržišnoj smo ekonomiji, čak i mi s SDP-a to stalno govorimo. Mislim da je veći problem u nekakvom dugoročnom razvoju turizma, koji smo mi papirnato, ako gledate, donijeli cijeli taj paket strateškog razvoja turizma do 2030. godine, međutim, on je na terenu vrlo neprovediv. Ono što je rak rana hrvatskog turizma, to je nekomercijalni smještaj, odnosno iznajmljivanje na crno. Imamo jako velik broj tih smještenih jedinica. Konkretno u Hrvatskoj sada već možemo govoriti o nekakvih 700.000 postelja. Bilo je, dakle, prema Državnom zavodu za statistiku 230.000 stanova koji nisu bili namijenjeni za kratkoročni najam, legalan kratkoročni najam, nego za taj nekomercijalni smještaj. Manje više to su sve vlasnici stranci koji što rade? Pod krinkom iznajmljivanja bliže rodbini i prijateljima, što im zakon dozvoljava, iznajmljuju te objekte na crno.
S druge strane, dakle, opterećuju svu komunalnu infrastrukturu, od prometnica, interneta, struje, vode, apsolutno svega, ne plaćaju nikakva davanja, a opalili smo po džepu naše malo obiteljske iznajmljivače na kojima počiva, dakle, možemo reći, dobar dio razvoja turizma. Ja sam stava, iako dosta često i vladajući pokušavaju u eter puštati nekakvu onako svađu i tenzije između iznajmljivača i hotelijera, ja sam tu vrlo jasnog stava da i jedne i druge treba jednako vrednovati i da hotelijeri i iznajmljivači su naši partneri u razvoju, dakle, održivog turizma u Hrvatskoj, ali naravno sve to mora biti popraćeno jednim javnim dijelom turističke usluge, posebice tu mislim na naše turističke zajednice, mislim na našu turističku inspekciju koja je danas podkapacitirana što se tiče ljudstva. Dakle, ide sad i novi zakon o ugostiteljskoj djelatnosti koji je upravo na e-savjetovanju do ovog petka, koji će stubokom promijeniti, možemo reći, taj dio ugostiteljske djelatnosti kakav poznajemo, predviđa jako velike kazne za iznajmljivanje na crno, što je dobro, međutim to na terenu neće ko ima sprovesti. Velik dio toga se oslanja na turističku inspekciju, a prema posljednjim podacima u državnom inspektoratu imamo nekakvih 50 turističkih inspektora za cijelu Hrvatsku. Dosta toga ste sad rekli vezano s turizam, ali ovako razmišljam, evo, ja sad pripremam za svoju 8. sezonu konobarenja u Lovranu, to je za nas koje smo s mora, mislim da klasika od kada imaš 14-15 godina. Jesi zadovoljan s time? Pa jesam, mislim, meni je to ok, ali htio sam reći što se tiče primjerice davanja koje imaju primjerice ugostitelji. Ja znam da jako često čujem na televiziji od naše vlade i našeg premijera da oni već godinama davaju sve te neke famozne subvencije na energente, na ovo, na ono, na trošarine, a onda opet u praksi svake godine ja kad sa prijateljem koji vodi tu pizzeriju koju ja radim, kad gledamo da radimo meni i cijene, uvijek zapravo sve te cijene se dižu gore, znači, a ti moraš nekako opet, ne smiješ previše dići cijene u svom lokalu da turisti koji dolaze godinom za godinu ne budu šokirani kako se u par godina, ne znam, diglo za 50% sve, a opet s druge strane uvjerava nas se da bez tih subvencija bi bilo još i gore, pa sad ja ne znam u koga... Ko je to lutka? Da. Pa ovako, znači prva stvar, niko nama ništa ne poklanja, sve to mi plaćamo. Dakle, mi smo platili sanaciju HEP-a 1,3 milijarde eura upravo zbog tih subvencija i poduzetnicima i građanima. I onda vam stigne uplatnica od vlade doma za račun za električnu energiju i piše ova vlada vam je omogućila tu subvencioniranu cijenu. Ma nije ova vlada, sve smo to omogućili mi, porezni obveznici, jer da nismo sanirali HEP, dakle ne bi to niti mogli te subvencije napraviti. Činjenica je, ja razumijem i naše gospodarstvenike, činjenica je, ok, mi imamo dvije niže stope PDV-a koje se primjenjuju, ali da mi opću stopu PDV-a imamo najvišu u eurozoni. Dakle, to je nekakva činjenica i da imamo užasno velika davanja za poslodavce. To je nekakva činjenica koju treba jednostavno pogledati u oči, a s druge strane, umjesto da smo rasteretili njih, ono što mi u SDP-u stalno govorimo, a ja sam tog osobno stava zaista, da treba rasteretiti one koji pošteno rade, koji imaju prijavljene sve radnike, koji stvaraju bolje plaćena radna mjesta. Zbog čega ne bi te poduzetnike, evo sad si rekao, dakle tvoj poslodavac muku muči s time, se uredno prijavlje, zbog čega ne bi takve ljude nagradili primjerice smanjivanjem stope poreza na dobit. A ove koji jednostavno nelegalno rade, ne prijavljuju, dakle love u mutnom, njih treba opaliti po džepu. Mislim da je to nekakva politika koja bi trebala biti, možemo reći, nadstranačka. Ekonomska politika i porezna koja bi trebala biti nadstranačka. Isto po ljeti mi smo skloni praktički na tjednoj bazi provjerama što sanitarnim, što poreznih inspektora i onda kad mi pričamo sa njima o ostatku Hrvatske, onda nam kažu da većina poslije Senja ne smije ni kročiti. Bio to porezni ili sanitarni inspektor. Pa isto neki dvostruki standardi gdje se nas na Kvarneru u Istri non stop udara sa svakakvim provjerama. Naravno neki dobe kazne, neki ne, a onda se u Dalmaciju ne smije kročiti jer iz nekih drugih razloga. Čula sam to već dobro, to ne znam da li je to istina. Činjenica je da mi u Istri dosta kažu pa nas stalno provjeravaju, porezna, sanitarna, svi su ovdje stalno dolaze. Ne znam da li je to tako stvarno u istini, to sad onako više priče rekla kazala. A s druge strane onda imate situaciju da stvarno državni inspektorat ni nema veliki broj građevinskih inspektora, ni velik broj dakle ljudi u turističkoj inspekciji, tako da negdje očito da te inspekcije kaskaju i ono što mi se stvarno žali velik broj poslodavaca je da
kako im dođe koja inspekcija, tako ima drugačije uvjete. Čak što više neke inspekcije, dakle, imaju jedne uvjete, druge imaju druge uvjete, postupaju po različitim pravilnicima, dolazi do različitih kolizija, neki ih lube po džepu za neke stvari što ova druga inspekcija nije, ova druga inspekcija kaže ne, to ne trebate i tako se jednostavno vrte u nekakvoj začaranoj spirali. A kako vidite nekako to okretanje hrvatskog turizma prema cjelogodišnjoj ponudi? Koliko smo tu konkurentni? Jer znam da za ih nekoliko brojka stvarno nam raste i predsezona i postsezona, ali ne znam da li smo se još baš afirmirali kao cjelogodišnja destinacija. Pa zavisi kako gdje. Ja stvarno moram reći da mi u Istri nije da sad favoriziramo Istru, ali imamo dobru i predsezonu i postsezonu, što stvarno ovisi o tome, imamo jako, jako velik broj manifestacija. U predsezoni nam je jako, jako velik broj hotela bio otvoren. To će biti, vjerujem, situacija i u postsezoni. Mali obiteljski iznajmljivači naravno manje više posluju i cijelu godinu, ali također moram reći i da lokalne jedinice i lokalni TZ-ovi konkretno u Istri organiziraju jako velik broj manifestacija. Da bi se možda još moglo bolje napraviti možda po pitanju tog nekakvog vremenskog rasporeda. Nama se događa da jedan vikend imaš 10 manifestacija, onaj sljedeći nemaš ništa. To bi se možda još malo bolje moglo disperzirati, ali gosti jednostavno će doći ako imaš nekakvu lokalnu ponudu koja je saživjela sa tom lokalnom zajednicom jer jednostavno traže taj nekakav lokalni autohtoni doživljaj. Da smo se u cijeloj našoj zemlji afirmirali za predsezonu i postsezonu, odnosno da nazovemo to tako cijelu turističku godinu, ne bih rekla. Mislim da tu još imamo jako, jako puno prostora za napredak. Ono što međutim je naravno opravdana bojazan da nam se ne dogodi da se stvarno samo baziramo na tu visoku turističku sezonu u srpnju i kolovozu, gdje imamo nažalost goste koji troše puno, puno manje, koji žive, da tako kažemo, na pizza katu, koji kupuju u trgovačkim lancima, a s druge strane i u trgovačkim lancima su im cijene više 30-40% nego u nama, recimo, susjednim zemljama, a tamo su plaće puno više. Tu ovako kroz razgovore i sa kolegama gostiteljima koji već jako dugo rade, kod mene doma imam neki osjećaj da najviše još ti gosti koje spominjate koji idu tako po pizza katovima i kupovat hranu i kuhaci su gosti koji idu u apartmane. Hotelski gosti većinom imaju onu šemu da imaju, ne znam, doručak i večeru, primjerice uključen ili samo doručak, pa onda si odu pojest ručak ili večeru van, malo da nisu uvijek u istom hotelu, na istim obrocima. Pa kako vaš komentar možda općenito na tu samu apartmanizaciju Hrvatske, koju ja stvarno mislim da je srozala i hoteljersku ponudu. Kod mene doma se u LRH jako puno hotela uopće ne otvara već godinama po ljeti jer nemaju ni radnika, a ni potražnje od gostiju. Pa ja ne bih rekla da je apartmanizacija srozala, zbog toga što, to je neosporna činjenica, velik dio našeg turizma počiva na malim obiteljskim iznajmljivačima. Ono što svakako sam rekla i u početku kad ste me prvo pitali pitanje vezano za turizam, mislim da imamo iznajmljivače koji se zaista jako trude, da ih je velika većina takvih, ulažu u svoju kvalitetu smještenih objekata, trude se svojim gostima pružiti taj nekakav lokalni doživljaj, ne znam, od samog dočeka gostiju i tako dalje, a s druge strane imate onda taj nekomercijalni smještaj koji se niti ne objavljuje legalno na platformama poput Airbnb-a i Booking.com-a, s druge strane niti oni pružaju našim gostima nekakav lokalni doživljaj jer ih niti ne dočekuju, nego imate onaj sandučić sa onim digitalnim tipkama gdje zapravo niti ih niko ne dočeka. Čak nema niti, ne znam, unutra u tim apartmanima, barem nekakvih letaka lokalnog TZ-a, nekakvih manifestacija, tako da ne bi ja generalizirala i rekla da je apartmanizacija srozala našu ponudu. Činjenica je da je prema podacima Porezne i HNB-a u posljednjih 7 godina okrenuto 7 milijardi eura nekretnina koje su kupile stranci i da nam praktički svaki 4. apartman na moru posjeduje stranac. To je zabrinjavajuće jer upravo ti ljudi zapravo pretvaraju naše stambene zone u te, možemo reći, apartmanske nakaradne divove, onemogućuju priuštivo stanovanje, a s druge strane ne omogućuju kao naši pravi mali obiteljski iznajmljivači gostima kvalitetu i lokalni doživljaj kakav zaslužuju. A što se tiče samo hrvatskog gospodarstva u cjelini, kako ocjenjujete put kojim idemo? Jer isto tamo slušamo da imamo najveći gospodarski rast
u cijeloj Europskoj uniji, a isto tako s druge strane imamo i tu najveću inflaciju koja, ajmo reći, opet onda potkopava i cijeli sam taj rast. Da, za to ne trebate imati doktorat iz ekonomije, koja to prilično onako zvuči paradoksalno, zar ne? I onda nam se stalno govori pa inflacija uvezena. Ljudi moji, ne može inflacija biti uvezena kad je inflacija u eurozoni 2,5, a ciljaju na 2%. Mi smo članica eurozone pa imamo 5,4. Dakle, to je apsolutno nemoguće. Međutim, tu bi ja rekla onako jednu drugu stvar. Problem je u strukturi našeg gospodarstva. Mi možda imamo na papiru dobar kreditni rating, dobro nas ocjenjuju strane rating agencije, gospodarski rast, dakle rast BDP-a, inflacija hara već 4 godine nemilosrdno, ali problem je struktura našeg gospodarstva. Ono što je problem je da nama industrijska proizvodnja i poljoprivredna proizvodnja su u nikad većem padu. Dakle, mi smo zemlja Europske unije sa najvećim padom industrijske i poljoprivredne proizvodnje i to smo vidjeli, dakle, kad turizam kihne, kao što je bilo za doba korone, kihne nam cijelo hrvatsko gospodarstvo. Činjenica je, nama fali tvornica. Nama fali tvornica, fali nam industrije, a s druge strane, to je tako u svakom dijelu Hrvatske, a fali nam i poljoprivredna proizvodnja. To više nije pitanje, možemo samo reći, nekakve samodostatnosti, nego to je pitanje nacionalne sigurnosti. Ne do Bog zamisli da s ovim nekakvim geopolitičkim zbivanjima, što se nadamo neće dogoditi, zatvore granice. Pa mi imamo paradoks, znači izvozimo žito, izvozimo telad, a praktički uvozimo kruh, ne znam, uvozimo šnicle mesa. Mislim, to ne može, jednostavno bez drugog ne može. Imamo Slavoniju koja praktički može biti žitnica za dobar dio Europe, ne samo za Hrvatsku, a ne ulažemo tamo ništa. Tamo imamo opustošene poljoprivredne površine koje nismo bili čak sposobni niti kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti osposobiti sustave navodnjavanja i obrade tih površina. Mislim da se puno, što se tiče naše poljoprivredne proizvodnje, puno se dalo, tako kažem, pod navodnicima tim velikim igračima, umjesto da se i male naše poljoprivredne proizvođače potaklo da ostanu tu, da obrađuju našu zemlju i da se pojačala njihova domaća otpornost. Evo, tako bi ja to nekako sažela, a sve se to naravno prelilo na osnovno pitanje, a to je demografija. Gdje smo Ako gledamo koji nam je treći kritični pokazatelj u spadu industrijske proizvodnje i poljoprivrede, to nam je demografija. I sami ste rekli, nemamo radnika, a s druge strane nemamo niti rođene djece. To je problem, a imamo kroničan problem iseljavanja u posljednjih 10 godina, 400.000 ljudi. Pa čak bi ovako rekao da jedna od rijetkih negativnih možda stvari našeg ulaska u Europsku uniju je baš ta naša poljoprivreda, jer se otvorio toliko jedno tržište ogromno gdje naša država može po nekim puno manjim cijenama uvoziti i meso, i piliće, i razne druge potrepštine, i onda jednostavno su se naši ljudi makli, morali, to jest poguralo ih se van tržišta, jer se po nekakvim dilovima, ne znam sad kako točno to ide taj mehanizam, da li se moramo kome dodvoravati, pa moramo uzimati određene stvari iz kojih zemalja radi dobrih poena u Europskoj uniji, ali imam osjećaj da je to dosta negativno utjecalo na naše proizvođače. Pa je, evo, baš dobro, drago mi da si to spomenuo. Sutra je baš zajednička sjednica, mislim, 5 saborskih odbora. Mi smo istog stava kao i ranije, snažno smo protiv sporazuma Mercosur, to je onaj famozni sporazum koji će omogućiti sve ovo što si nabrojao sada i zemljama članicama Južne Amerike i tog saveza praktički da bez ikakvih pravila uvoze u Europsku uniju. I sam znaš ovoga da manje više su to zemlje čija hrana je dosta zagađena i GMO-om i raznim, dakle, možemo reći tim štetnim supstancama, i još će narušiti našu konkurentnost. Dakle, umjesto da Europa čuva svoju poljoprivrednu proizvodnju, još ćemo na neki način skinuti barijeru i još ćemo, dakle, srozati to sve i snažno se tome protivimo. Ne znam gdje onda to ide isto ruku uz ruku zelene politike tom sporazumu, jer kako će doći ta hrana do tu i kako će doći ti proizvodi tu? Da, ovako, da se odmah oko tih zelenih politika, dakle, ja nisam od onih euroskeptika, ja sam ponosna da smo i zemlja članice Europske unije, donijelo nam je to puno dobrobiti. Uvođenje eura ne znam da li je baš bio pametan potez, ali o tom potom. Međutim, Europa se zalaže za zelene politike. Ajmo sad ovako, energetika malo. Mi smo zemlja koja je prepuna plinom.
Dakle, bogati smo plinom, a apsurdno je da plin uvozimo. Dakle, zemlja bogata prirodnim resursima, ovisna totalno o uvozu energenata. S druge strane, Europska unija, njene najbogatije i najrazvijenije zemlje članice nisu bogate plinom, niti tim resursima. I onda kad imate omotnicu iz financijskih sredstava EU, totalno vam uopće nije bilo uključeno, dakle, ništa što je vezano za plin. A ekološki prirodni plin je jedan od najčišćih resursa. Samo su se bazirali na obnovljivim izvorima energije, možemo reći na solarima, energiji vjetra i tako dalje. I sad kad se sve ovo događalo, u svijetu dakle ovih velikih dakle geopolitičkih previranja, energetske krize, sad Europa je to opet došla pameti, a ne, ipak plin nam treba. A mi praktički nismo kao Hrvatska mogli povući 1 euro vezano iz EU fondova za energetiku i potice, možemo reći, za ekološki čisti plin. A onda s druge strane imate situaciju da nam je LNG terminal 80% pod stranim zastavama. Mislim, onako, poprilično suludo, zar ne? A što se tiče samo socijalne jednakosti, odnosno nejednakosti u hrvatskom društvu, kako je vaše mišljenje o tome? Često znamo imati velik nesrazmjer od toga da imamo osjećaj da više ne postoji uopće u Hrvatskoj srednja klasa, nego imamo samo bogate, ultra bogate i onda dolje na dnu nas koji se borimo, koprcamo, ali jako još i najmanje ljudi u ovom nekom dijelu između koje, ajmo reći, pristojno žive, mogu si priuštiti ljetovanje i možda je zimovanje i ovo i ono, a većinom je nekako ta borba ili na dnu ili uživanje na vrhu, bar po mom mišljenju. Ma nije to po tvom mišljenju, nažalost, to je po mišljenju i statističkih pokazatelja. Dakle, ako uzmeš podatke Državnog zavoda za statistiku, Eurostata, imat ćeš stvarno niz onako scary podataka. A scary podaci su da je svaki, možemo reći, 5. hrvatski građanin u riziku od siromaštva, da nam 70% obitelji ne može krpati kraj s krajem, da si prosječni hrvatski građanin ne može priuštiti jedan dan ljetovanja na Jadranu, dakle ne može, može nažalost Priol, Ban ili Crna Gori, kod nas ne može. I jednostavno da hrvatski građani ako imaju nekakav dodatan trošak, neplanirani mjesečni, to ih baca u debeli minus. Znači, ne znam, moraju sad staviti ljetne gume, imaju nekakav rođendan, godišnjicu, obljetnicu, neplanirani liječnički pregled, jer zna se kakve su liste čekanja u javnom zdravstvu u Hrvatskoj. Tako da to ih baca onako u debeli financijski minus i jako puno istraživanja je pokazalo naprosto da hrvatski građani to ne mogu podnijeti. Vlada stalno govori da mi smo povećali plaće, ok, plaće su rasle u javnom sektoru, ali inflacija je stvarno pojela plaće i mirovine. Mislim da nekad naši, dakle, umirovljenici su mogli pristojno živjeti od svojih mirovina. Danas imamo situaciju da je prosječna mirovina u Hrvatskoj 400 eura. Mislim, to je stvarno suludo, ne znam, poražavajuće, jako poražavajuće što si prosječni hrvatski umirovljenik može priuštiti mjesečno sa 400 eura. Pa ako ima sreće i otplatio stambeni kredit, ili ima nekako svoje nasljedstvo, pa ne živi u, ne znam, podstanarskom stanu, nekretnini ili ne otplaćuje kredit, samo da plati režije, ne ostane mu niti za hranu. A kamoli da bi nešto mogao omogućiti, pokloniti svojim unucima. Takva ista stvar sa prosječnom slikom hrvatske obitelji, dakle, školovanje je praktički postalo, možemo reći, nemoguće, a bilo kakvi drugi izdaci, to o njima niti ne pričamo. Što se tiče zdravstvenog sustava, šteta što nismo svi otporni na bolesti kao naša ministrica koja je to nikad ne morala ići na liste čekanja. Da, mislim, zdravstveni sustav stvarno ja ne znam, koliko god, ne kažem da se možda nisu potrudili oko nekih stvari, ali koliko god se oni trude, ne mičemo se jednostavno s mrtve točke. Baš sam gledala neki dan, podatke dole za našu opću bolnicu u Puli. Mislim, to je strašno da čekate na ultrazvuk abdomena preko 500 dana. Mislim, to nisu stvarno normalni podaci. Da imamo najmodernije operacijske sale, da se ljude vraća konstantno, dakle na taj dan kada imaju operaciju da ih se vraća doma jer jednostavno se nisu dobro organizirali, fali liječnika, nedostaje nam 2500 medicinskih sestara i tehničara. Mislim, to stvarno nisu normalne stvari. Mm-hmm. Bila nam je tu pred, nekoliko mjeseci vaša kolegica iz Sabora Ivana Kekin, pa ona u zadnje vrijeme jako poznata, tada još sad nije bilo aktualno kad je ona tu gostovala, taj famozni Medikol. Aha, okay. Pa evo, možda nekoliko rečenica, mišljenje vaše o tome, o čemu se tu točno radi. Pa ovako, ja ću reći, po pitanju Medikola, dakle, ja nemam ništa protiv da građani naši koji si to mogu priuštiti odu tamo na privatan pregled, ne znam, na magnetnu rezonancu. Ali mislim da nije normalno da država ulaže toliki novac u privatne, dakle, klinike, privatne uređaje, privatnu bolnicu njihovu, koja će treba tek nastati kao strateški projekt, a s druge strane da naši građani
ne mogu javnim novcem dakle doći do te iste usluge. Mislim, to je poražavajuće da vi dođete tamo i onda oni kažu, a da li vi možete sa uputnicom HZZO-a doći tamo? Da, možeš doći tamo, ali postoji jedna kvaka. Oni koji plate masno dolaze odmah na red. A ovi koji su na uputnici HZZO-a pa već u 2. mjesecu bude ispunjena ta kvota. Onda se čeka dok se obnovi ta kvota ili te stave tamo opet za par mjeseci. Dakle, u tome je ta kvaka i to apsolutno puna podrška. Tu nema uopće govora o tome. Dakle, privatno zdravstvo da, naravno, ko si može priuštiti apsolutno, ali nije normalno da mi u sav taj novac koji ulažemo, dakle javni, da nemamo te magnetne rezonance i uređaje diljem naše Hrvatske. Evo primjerice, ja sam kroz amandmane već 5 godina za redom tražimo uređaj u svim KBC-ovima, barem u 4 ta osnovna KBC-a, da imaju uređaj za intraoperativno zračenje. Kad se da recimo onkološke bolesnike nakon operacije da ih se odmah ozrači i da ne moraju više dolaziti na zračenje. To je bila udruga Dona Europa skupljala, napokon se bio nabavio u Zagrebu. Kaže se nema novaca u državnom proračunu za to, a imaš za medical. Mislim, stvarno suludo. Postoji dosta apsurda kod nas u našoj državi i evo da se vratim opet na turizam. Što se tiče samog ministra turizma, pred neki dan je bila ona izjava morate spustiti cijene za 15-20% i onda je izašla ona vijest o njemu da on isto renta u Klisu i da nije spustio cijene uopće. Pa vidjet ćemo, možda će ih i dići do ljeta. A rekao je danas da ih je spustio prošle godine za 10%, očekivano da će to reći. Naravno, iako ne ulazim, dakle, to sad u pitanje njegove osobne vile, niti kuće za odmor, neće se uopće spuštati na taj nivo, nego svi znamo kakva je situacija u turizmu. Dakle, svi znamo da ta situacija nije od jučer, ali mi nemamo, dakle, nikakve stručne analize i podloge tko je zašto digo cijene i tko je cijene digo opravdano, a tko neopravdano. Jer ako je neko uložio kažem, imamo nekakvu veliku investiciju, ako pogledate, ne znam, bilance velikih hotelskih kuća, vidi se da neke svoju dobit ne zadržavaju, nego je reinvestiraju i da zaista onako plešu na toj nekakvoj financijskoj ivici. Ako pogledate neke druge, vidite praktički da nisu eura uložili u svoje objekte, praktički od neovisnosti Hrvatske, a neopravdano dižu cijenu tih objekata svake godine za 10, 15, 20%. Mi prvo trebamo imati stručne analize i za malu prodaju, i za trgovačke lance, i za hotelijere, i za iznajmljivače. Dakle, za cijeli taj turistički sektor trebaju postojati jasne, adekvatne podloge da bi mi o tome uopće mogli pričati. Što se tiče same političke kulture i kulture možda političkog dijaloga u hrvatskom društvu, kako ocjenjujete? Evo, pa upravo smo jutros ocjenjivali, nakon što Sabor imao stanku od 7 dana, krenuli smo u 9:30 umjesto sa jako bitnom temom koja je bila izbor predsjednice Vrhovnog suda. Krenuli smo o temi ustaša i partizana i na tome se zadržali puno 2 sata. Dakle, toliko o razini političke kulture. Da, to je standardna tema i 80 godina kasnije. Što se tiče samih saborskih klupa, ja kad znam gledat malo tu i tamo, kad mi je baš jako dosadno uživo doma saborske rasprave, vidim da većinu vremena saborske klupe su prazne. Mislim da je većina zastupnika uopće nije prisutna tamo, osim kad se glasuju nekakvi zakoni i tako dalje, kad su neke, ajmo reći, bitnije rasprave, ali kao nikad mi nije bio jasan taj pojam da se dobivaju s oproštenjem stvarno dobri novci, dobra plaća, a da ti nisi obavezan kao ja na svom studentskom poslu biti svoju smjenu odraditi koliko sam se sati upisao, a tebi plaća uredno dolazi. Pa gledaj, ima zastupnika koji dolaze, ima zastupnika koji ne dolaze, ima zastupnika koji su na još milion drugih funkcija, ne znam, i gradonačelnici i načelnici, jedino nije spojevo, ne možeš biti župan i saborski zastupnik. Ni to mi nije najjasnije, iskreno. Da, znam i puno njih nije. I činjenica je da neki od tih zastupnika stvarno dolaze samo na glasanje. Ali, Bože moj, dakle, svako ima nekakvu svoju odgovornost i samosvjesnost, pa evo, dakle, to prepuštam njima. Činjenica je da saborski zastupnici, evo ja sam danas imala sjednicu odbora koja je trajala 1,5 sata vremena. I okej, ako mediji dođu, prenesu tih 1,5 sata vremena, ne znam, 10 nas je bilo na tom odboru. Ima još niz sjednica odbora, ali da, zastupnici bi većinu svog vremena trebali provoditi za ono što su plaćeni, a to je biti u sabornici, raspravljati o zakonima. Naravno, uvijek imaš nekakve još sporadične aktivnosti, rad na terenu i to je nešto što isto građani očekuju od tebe i što se treba odraditi. Kako uopće kao načelnik ili gradonačelnik, pogotovo velikih gradova, kako uopće kombinirati ta dva posla koja bi trebalo raditi izrazito savjesno i odgovorno, a opet nekako imam osjećaj da mogu doći u sukob jedan s drugim i tvojim dužnostima? Pa mogu, ja ću spomenuti svog kolegu Peđu Grbina koji je odmah rekao da ako postane pulski gradonačelnik, nije ni znao da li će pobijediti ili ne, da neće biti u Saboru i da je to praktički nemoguće. Mi imamo u Saboru
velik broj gradonačelnika i nekih većih gradova i činjenica je da oni jednostavno, osim pojaviti se na glasanju i ponekad u nekoj raspravi koja mi je možda bitna za lokalnu temu, ne mogu se fokusirati. S druge strane ima kolega koji stvarno moram pohvaliti, i gradonačelnika i načelnika koji stvarno vidimo onako jako uspješno vode i svoje jedinice lokalne samouprave, ali su jako prisutni u Saboru. To stvarno zahtijeva velik angažman, ali ima i takvih. Da. A što se tiče same plaće takvih, ajmo reći, dualnih zastupnika, da li oni biraju onda jednu plaću koju primaju ili kako to ide? Da, nisam naravno, upoznat s tim. prema zakonu moraju izabrati dakle, jednu plaću ili onu u Saboru ili onu na razini jedinice lokalne samouprave. Okay, znači nije dupla plaća. Ne može biti dupla plaća. To bi bilo odlično, da. Još i to. Da. Sad bi prebacio malo fokus na vašu stranku, koja evo od naše neovisnosti je praktički uvijek bila prva najveća oporbena stranka u Hrvatskoj i druga najveća u Hrvatskoj. Kako ocjenjujete današnje stanje te stranke? Misliš SDP-a da izgovorimo to ime? Da, SDP-a, da. Pa imamo mi uvijek svojih uspona i padova, kao što ima svaka politička stranka. Ali stvarno rekla bih da smo u prošlosti imali puno više padova, da smo sad u nekakvoj ulaznoj putanji, ne mislim samo na nekakve rejtinge. Predizborne, pravi rejting su izbori, dakle uzalud nam sve ankete ako ne osvojimo povjerenje građana na izborima. Mislim da smo se jako dobro konsolidirali, da trebamo još puno pojačati rad na terenu, ali da smo ponudili zaista konkretne programe, da nudimo vrlo, vrlo jasnu ekonomsku politiku, socijalnu politiku i ono što je najbitnije da SDP ima ljude. Dakle, ima ljude koji danas, sutra dođemo na vlast, koji mogu provesti te politike, a kad već pričamo o Saboru, mislim da su SDP-ovi zastupnici među najprepoznatljivijima u Saboru u raznim područjima. Bilo to od obrazovanja, bilo to od financija, dakle zaista mislim da su SDP-ovi zastupnici među najprepoznatljivijim zastupnicima. Spomenuli smo na početku epizode to mijenjanje kaputa. Okay. Imali smo sad nedavno Boška Ban, SDP u nezavisnu HDZ, a imali smo i tako pred dosta godina i predsjednika SDP-a koji je nekad bio HDZ-ovac. Kako onda ocjenjujete, zašto ljudi to rade? Pa ja to nikad ne bi napravila, ali evo, stvarno njima, ono što se kaže, na dušu kolegicu Ban isto tako poznajem osobno. Ne znam zašto je to napravila, ali ponavljam, njen izbor, valjda ona zna dobro svoje razloge, ja to osobno ne bi napravila, a s druge strane ne osuđujem nikoga. Što se tiče samog predsjednika vaše stranke, evo mene zanima, znam prošle godine da je bilo izvješće, evo kažete, imate među najprepoznatljivim političarima. Osoba koja je lider, po meni, oporbene stranke bilo koje državi, bi trebala biti osoba po meni koja je prisutna na većini sjednica, ima najviše javljanja za riječ u Saboru jer si lider najveće oporbene stranke u državi. Za prošlu godinu, za jesenski period zasjedanja Sabora, mislim da je brojka bila javljanja za riječ 2 puta. Nisam to. Kako je to moguće? Pa moguće, možda ja bih rekla to i više njegova taktika, nemaju svi oporbeni čelnici iste taktike, možda je to taktika koju on više odabrao, biti više na terenu, manje u Saboru, što je isto legitimno. Evo, ja se samo nadam da će ta taktika uroditi plodom. Ali evo, ne brini, dobro mi ostali pokrijamo rad u Saboru SDP-a. Da, evo savjet, mislim da ljudima je isto jako bitno kad pročitaju takav članak ko što sam ja pročitao, kad stvarno vide te brojke, nije da svako doma bilježi ko se koliko puta javio, ali stvarno kad pročitaš i kad malo povežeš 2 i 2, ti bude malo čudno, tako da samo se javljajte i dalje za raspravu, jer vjerujem da će ljudi to sve gledati kad dođe nova izborna godina. Što se tiče samog dijaloga između vlasti i oporbe, kako to ocjenjujete? Znamo da tu zna biti jako puno rasprava koje su, ajmo reći, ispod nekakve razine, ajmo reći, pozitivne komunikacije. Pa gle, vi ću ti vrlo iskreno otvorena i stvarno bez zadrške. Ne do Bog da nam treba za nešto više 2/3 većina, osim evo sad za nekoliko stvari za izbor sudaca Ustavnog suda, jer ja ne znam kako bi se dogovorili oko ničega, što je poražavajuće. Mislim da je kultura političkog dijaloga bitno unazađena u odnosu na tu nekakvu, rekla bih, staru gardu političara. Dok još nisu ni postojale društvene mreže, dok još nisu ni postojali podcasti ni ništa slično. Mislim da se tu možda više znalo sjest za stol, konstruktivno pregovarati i dogovarati i da je stvarno postojalo nadstranačje.
U smislu kad prepoznaš da je nešto od nacionalne važnosti, pa iako smo mi različitih mišljenja, ipak i nešto za naše ljude najbitnije da to usuglasimo. Primjerice, imenovanja veleposlanika ili sudaca. Apsolutno, ali evo, dotakli smo se danas i pitanja poljoprivredne proizvodnje. Pa mislim da je to jedan od strateških interesa naše države, kažem, koje je sad postalo pitanje nacionalne sigurnosti. Ajmo ljudi omogućiti da stvarno imamo i da možemo biti samodostatni u svemu tome, ne do Bog neke veće nesreće i nepogode. Isto tako po pitanju obrane. To su stvari po pitanju kojih bi se zaista najveće političke stranke trebale moći dogovoriti za dobrobit svih u našoj zemlji. Da, hvala Bogu, tu smo krenuli malo u boljem smjeru. Da, evo, stvarno jesam, imali smo i pitanje vojnog roka, dakle i svega i postigli smo tu suglasje. Činjenica je da danas jednostavno živimo u takvim uvjetima. Nije više vrijeme za čekar da te neko drugi brani u ne daj Bože nekoj situaciji. Što se tiče teme mladih, tu je jedna od gorućih tema koja se provlači, idem po jako puno panele konferencija, to je to pitanje priuštivog stanovanja. I sad imamo tu dosta nekih politika koje su se počele provoditi i to sad najavljeno nekakvo famozno građenje i APN stanova. 18 kvadrata. 18 kvadrata, da, to sam već zaboravio. Koliko vam soba ima studentska ako živite u studentskom domu ili ne? Ne znam, ja živim u stanu jer nemam mogućnost biti jedan od onih 10% studenata koji upadnu u studentski dom u Zagrebu, tako da to ne znam. Ali me zanima vaše mišljenje o tim svim nekim najavljenim mjerama priuštivom stanovanju, jer ovo što sam ja čitao nekakve ekonomske izvješće je to zapravo u lokalnim zajednicama gdje dođe do gradnje APN stanova, zapravo se cijena nekretnina na kraju još i podigne. Pa to je bila takva situacija. Možemo reći da je zapravo posljednji dobar model bio POS model. Iako dakle, cijena nekretnina se digne. Ne digne se samo zbog toga, treba reći dakle, da tu posebice treba pogledati različito geografsko područje. Jedno je Jadran, a jedno je Slavonija gdje praktički ne možete ni prodati nekretninu, a sve je dakle, opustošeno i nenaseljeno. Dok s druge strane na Jadranu zbog turizma su cijene nekretnina, ako pogledamo u posljednjih 5 godina, cijene nekretnina na Jadranu su porasle stanova za nekakvih 50-60%. To je ogroman rast nekretnina. Program priuštivog stanovanja i nacionalni plan stambene politike, kako ga je ministar Bačić bio predstavljao, stvarno je trebao kao biti, možemo reći, vjetar u leđa tome da će mladi ljudi moći dobiti svoj krov nad glavom. Međutim, ne govorim samo zato što je HDZ to predložio, ali stvarno je za sada nacionalni plan stambene politike se pokazao jednim velikim neuspjehom. Zašto to govorim? Pa prema podacima Porezne uprave, samo prošle godine, kad se donio taj nacionalni plan stambene politike, cijena nekretnina je porasla za 14,1%. Dakle, nije došlo do nikakvog smanjenja. To je samo prosjek. Ako pogledate Istru iz koje ja dolazim, Rovinj, Poreč, Umag, Pula, cijene nekretnina gotovo praktički odletile u nebo. I prosječna hrvatska obitelj danas je stvarno treba u dužničko ropstvo na 30 godina staviti da bi mogla kupiti stan od 50 kvadrata. Dakle, nisi riješio ni pitanje krova nad glavom, onda vam kažu radite djecu. Pa to kažem, zemlja smo, mislim, to je činjenica jednostavno, jedno se veže za drugo. Zemlja smo u Europskoj uniji gdje naši, dakle, mladi, koji već nisu mladi, najkasnije napuštaju roditeljsko gnijezdo sa 32,4 godine. Dakle, daleko smo najgori po tom pitanju. Ljudi danas jednostavno naprosto ne mogu do krova nad glavom. Mislim, to je poražavajuće i nacionalni plan stambene politike se tu pokazao kao potpuni debakl. Ja bih voljela da nije tako, jer to je nekakvo ustavno pravo, ustavna kategorija pravo na dom. Ali kako ćeš ti imati razvijenu demografiju, kako ćeš ti imati veću stopu nataliteta, kako ćeš onda imati bolju strukturu gospodarstva ako ne možeš našim građanima riješiti osnovno pravo. To je pravo na rad, na pošteno plaćen rad i pravo na dom, odnosno pravo nad krov nad glavom. To sve jedno veže jedno drugo. I to, dakle, to onako kad ja govorim zvuči pa kao to je nekakva socijalna kategorija, socijaldemokratska, ali to stvarno nije socijaldemokratska kategorija. To je, dakle, ustavna kategorija, ljudska kategorija koja bi trebala biti, dakle, nulta kategorija u Hrvatskoj, a nije. Nekako zdravorazumska, bi ja rekao. Da. Približavamo se kraju epizode, ovako mene zanima, spomenuli ste i sama da ste bili na početku svoje karijere i prije nego što ste krenuli biti politički aktivna članica Savjeta mladih. Pa meni je baš bila slatka, evo sad nedavno, prepirke po društvenim mrežama između foruma mladih i mladeži HDZ-a oko, na primjer, nacionalnog savjeta mladih. Okay.
gdje se jedna strana, primjerice Forum, proziva mladež HDZ-a da u nacionalnom, ne znam, od 15 mjesta, ajmo reći 13 ih je mladež HDZ-a, a onda s druge strane imamo primjerice županije gdje imate većinski SDP-ovu vlast, gdje opet u savjetima mladih te županije ili tih lokalnih tipa općina i gradova opet budu ovisno o tome koja je stranka na vlasti. Pa meni isto savjeti mladih, evo pričalo se nešto da će se možda u Lovranu početi otvoriti to, ali meni to onako malo apsurdno jer kao ispada da praktički u njega ne možeš njući ako nisi član neke političke stranke i da to na kraju budu samo nekakve produžene ruke, bilo nacionalne vlasti, lokalne, regionalne i gdje se tu zapravo onda po meni možda i ne zastupa baš te mlade kako bi trebalo jer to je ipak kao napravljeno kao neko tijelo koje će najviše biti za zastupanje mladih. Pa ja mislim da to zavisi od svake jedinice lokalne, regionalne samouprave i do nacionalnog savjeta mladih. Sve to što si ti rekao, dijelom se mogu složiti s tobom i to stvarno u praksi tako je, a ne bi trebalo biti. Evo ja sam imala sreću da nisam bila u takvom savjetu mladih, to je bilo prije 15 godina. I da smo mi stvarno imali punu slobodu pisati strategiju za mlade, akcijski plan za mlade, da su nam se uvažavale nekakve aktivnosti, čak i dok nisam bila članica političke stranke. Ali da, mnogi mladi danas to nemaju i nažalost možda je savjet mladih na neki način postao odskočna daska, ajde kao brže ću napredovati u svojoj stranci ako sam član savjeta mladih, pa baš danas simpatično mi je bilo mislila sam da je neka šala, onako na društvenim mrežama scrollam i gledam priručnik za mladež HDZ-a. Mislila sam da je to neka šala i onako slika gledam svi onako poredini na nekoj sportskoj tribini i kliknem, dakle actually stvarno imaju priručnik za mladež HDZ-a. A za tjedan dana će onda biti priručnik za Forum mladih. Morat će biti samo u drugoj boji. Mislim, šalim se sad malo, ali savjet mladih ne bi trebao biti takvo tijelo na niti jednoj razini, evo, ako me to pitaš. Evo, slažem se i ja sa vama i evo, nekako za kraj epizode uvijek volim gostima postaviti to pitanje. Koji savjet imate za mlade? Imam danas osjećaj nekad i kad razgovaram sa mladima, imam osjećaj da mi koji smo kao pripadnici te Gen Z generacije, da smo onako nikad nesigurnija generacija, znate, niti posao ti je siguran, niti će garantirati ako radiš u istom poslu 20 godina, će se to na kraju u životu vratiti. Sva ova dešavanja po cijelom svijetu, baš je onako nekako jako teško možda biti mlad danas. S druge strane ima beskrajno mogućnosti, to uvijek ljudi govore, imate 10 puta više Erasmus i ovo, ali opet s druge strane imate neka općenita nekako nesigurnost s čim ću se ja sutra probuditi. Pa to se, ali znaš šta, zanimljivo mi jedan poslodavac mi je rekao koji zapošljava stvarno oko 7-8 tisuća ima zaposlenika i rekao mi je nedavno kao, naš Sanja, provodili smo istraživanje interno, imaju jako puno mladih zaposlenika i ovih starih naravno i sad ta Gen Z, kako je rekao, 85% njih kao imali su pitanje kao da li ti je bitno gdje se vidiš za 20 godina. Ovi svi stari da dočekat ću mirovinu tu i tu. Već je tako bilo ranije. A ovi svi Gen Z, dakle 85% njih ne zanima ih uopće gdje će biti za godinu dana. To je možda isto nekako onako drugačije sad način razmišljanja. Neka su se ljudi zapošljavali kao po principu ok, srednja škola, ako sam strukovna idem odmah staž odraditi, idem raditi, ako sam gimnazija ekonomska idem na faks, svo to vrijeme se očekuje da imam sigurnu, stabilnu, sretnu vezu, nakon faksa i to idem raditi obitelj, diže se kredit, dakle i bit će na svom radnom mjestu do penzije. Toga sada više nema. Osobno kad me pitaš, možda su to bila bolja vremena i možda su ova pitanja koja si mi postavio ne bi niti mi mogao postavljati danas, da je to tako se i nastavilo po tom principu, ali da, možda se te starije generacije još nisu dovoljno prilagodile, da tako kažem, vašoj generaciji Gen Z-u i svakako bi na tome trebalo poraditi. Dosta mladih odlazi vani. Ok, neki zbog jednostavno potrebe, neki žele steći dodatna iskustva. Ja sam apsolutno pobornik toga, odi malo, probaj vani, vidi kako je vani, ali vrati se uvijek doma. Eto, zastupnice Radolović, hvala vam na ovom otvorenom i konkretnom razgovoru. Prošli smo zaista širok spektar tema i hvala što ste izvolili vrijeme i došli danas u ovu epizodu. Hvala vama na pozivu, uvijek mi je drago doći ovakve emisije, posebice kad to vode mladi perspektivni ljudi. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji i gledateljice. Pretplatite se na naš YouTube kanal i vidimo se u idućoj epizodi.